Bok svima i dobrodošli u Recipici kuhinju i u još jedan video recept. Danas radim jednu jako jednostavnu čokoladnu pudik tortu. Često me znaju prijateljice pitati preporuku za torte za dječje rođendane. Prva stvar koju im kažem je upravo ova. Čokoladna puding torta. Zašto? Zato što je jako jednostavna, zato što se može napraviti u svega 15 do 20 minuta, nema pečenja, skuha se puding od čokolade, u njega se umiša još malo čokolade, petit kekse izlomimo rukama na što sitnije nepravilne dijelove, sve se to skupa pomiješa, lijepo se izlije u kalup, kada stoji, kada se stisne, kalup se otvori, a vi dobijete prekrasnu tortu. Što je najbolje, dobijete ono što klinci najviše vole. Znači, za početak moramo skuhati pudinge. Klasičan način kuhanja pudinga, znači čokoladni puding, 3 vrećice. Kuha se u 1,5 litra mlijeka, koje sam već ovdje zakuhala, a od te 1,5 litra, evo, ostavila sam otprilike 300 ml da sve skupa mogu izmiješati sa šećerom i sa pudingom. Znači, na 3 vrećice pudinga, 3 žlice šećera. Ako volite više slatko ili ako volite manje slatko, a vi slobodno stavite onda manje ili više šećera. To sve skupa izmiješati i naravno doliti mlijeko, pa pjenjačom sve skupa spojiti, kako ne bi bilo ovih sitih malih grudica. Mlijeko naravno stavite da vam se kuha, ne na prejaki plamen, kako ne bi zagorjelo. I sada, dok se mlijeko grije, mora biti potpuno kipuće da bismo puding ukuhali u njega, idemo pripremiti ostatak, odnosno izlomiti ove kekse na sitne dijelove. Znači, najbolje se je pripremiti jednu veću posudu u kojoj ćete lako sve poslije moći izmiješati. Znači, doslovno rukama, evo lako, trgajte na komadiće kako god ispadnu. Dajte si oduška, ako recimo radite ovu tortu stvarno za neke dječje rođendane. Onda ste vjerojatno imali već puno posla prije ove torte. Pripremiti i pozivnice i osmisliti feštu ako su klinci manji. Pa napeći možda i tu nekakve slance i nešto drugo što ćete poslužiti na tom dječjem rođendanu. To ste vjerovatno već malo možda i frustrirani. Pa dajte si onda oduška i lijepo izlomite ove kekse. Nešto sitnije dijelove. Evo ga. Keksi su nam izlomljeni, da vidimo da li je ovo mlijeko spremno. Još mrvicu samo da se zagrije. Znači, sada u ovo zakuhalo mlijeko jednostavno uliti razmučeni puding sa šećerom. I skuhati ga. Puding se kuha koliko se kuha, dok se ne izguste. Znači, to će vam biti otprilike 3 minute, tu negdje, u stvari ovo je malo veća količina, ajde dat ćemo mu 4 minute da se potpuno kusne. Znači ne morate baš stalno miješati, ali povremeno da, kako se ne bi napravile grudice. Evo ga, puding se skuhao, isključujem vatricu, 100 g čokolade za kuhanje ide unutra. Što sitnije čokoladu natrgate, to ćete ona prije otopiti. Znači uz miješanje, otopite tu čokoladu. Čokolada se sva otopila i sada odmah ovako ovu vruću kremu od pudinga i čokolade idemo izliti preko izlomljenih keksi. Sad vidite zašto nam je trebala velika posuda. Doduše, mogla sam ove kekse i tu unutra puknuti pa promiješati, ali evo, može se i ovako. Obavezno uvijek malo kreme ostavite u ovoj posudi u kojoj ste kuhalo kako biste to mogli na miru polizati. A sada lijepo izmiješati ove kekse. Znači, ako hoćete još čokoladnijeg okusa, onda utopite 200 g čokolade u pudingu.
Možete eksperimentirati, na primjer, pa u taj vrući puding dodati neku mliječnu čokoladu, možda onu sa lješnjacima. A možete u sve ovo dodati malo izmrvljenih, odnosno samljevenih ili lješnjaka ili oraha. Ali, kažem, ovu tortu prije svega ja sam uvijek radila za klince, znači za dječje rođendane, za tako nekakve prigode. Poznat se da djeca vole najjednostavnije stvari, znači čisti keksi, puding, čokolada. Djeca ne lažu, djeca su uvijek iskreni. I sada kada smo to sve skupa ovako izmiješali do dna, pripremite odmah obruč za tortu. Znači, ova količina ići će u kalup za tortu 24 cm promjera i sada to sve moramo jednostavno prebaciti tu. Kalup sam prethodno malo premazala sa tankim slojem maslaca, čisto da mi bude lakše kasnije kada se torta ohladi i stisne odvojiti rubove kalupa od tortice. Sve skupa lijepo poravnati. Vidite da ima taman dovoljno torte da dođe do samog vrha ovog kalupa. Znači, ako radite u većem kalupu, recimo 26 cm promjera, onda će vam torta biti samo malo niža. Mislim, ništa se neće dogoditi, ispašće ona ok i tako. Također možete ovo raditi u četvrtastom kalupu, znači u običnom onom limu za pečenje kolača. U formi kolača, ne morate, znači, poslužiti kao tortu, nego jednostavno rezati na šnitice ili na kocke, pa poslužiti na desetnim tanjurićima kao fini kremasti kolač od pudinga. Ono što sad moramo je ostaviti ovu tortu da se potpuno ohladi. Prvo na sobnoj temperaturi, jedno sat vremena, nakon toga u hladnjak. Kada se potpuno ohladi i stvrdne, maknuti obruč, ukrasiti sa slatkim vrhnjem. Ako je rođendanska prigoda, ukrasiti je nekakvim šarenim bombončićima, dodatno čokoladom. Dajte mašti na volju. Ja se nadam da vam se ovaj recept svidio, da ćete ga probati napraviti čim prije. Zapratite Recipeci YouTube kanal ako to još uvijek niste i budite s nama i neki sljedeći put. Bok svima!